Ja sam Branko Ljubić, ja živim na Memorije, inače sam po struci pravak, tako da on stavlja veliki gled svjetlo sebi odsjeti ispred kamere. Tu su propeleri za naprijed, nazad, lijevo, desno, to ćemo sad vidjeti. I može ići do 100 metara dubine. Na primjer, predložene vjerete, pa onda one nije bivande, to smo i koje proizvode posebne vrijednostima za nas ostalo. Inače, sad ako je 10 metara dubine, susjedna kritična na 2 metra dubine, na 4 metra dubine, na 6 metara dubine i na 8 metara dubine. Ovo se priveže na sidro. Sidro prije toga, ovo je vinogradarsko sidro. Ovo sidro mi zabušimo u sediment dole, znači bitno ga zabušiti šta čvršće. Zabušiš